Apsurdima u Hrvatskoj nema kraja. Dugo traje bitka životnih partnera Ive Šegote i Mladena Kožića da udome djecu. Da na to imaju pravo, presudio je Upravni sud, no Centar za socijalnu skrb oglušio se na tu presudu i sve stopirao. Resorna ministrica na sve sliježe ramenima, iako im je nadležna, tvrdi da je centar autonoman u svojim odlukama. Kao što vam je poznato, dakle, ovu presudu Upravnog suda je ministarstvo, dakle, proslijedilo na nadležno postupanje Centru za socijalnu skrb. Centar je donio rješenje u skladu sa, dakle, svojom nadležnosti. Ministarstvo rješenje nije zaprimilo, to je rješenje koje je donio Centar za socijalnu skrb, tako da ne mogu. Ali u redu da se ignorira odluka suda? Ne mogu komentirati i ne mogu ulaziti u nadležnost Centra za socijalnu skrb. Što niste vi njima nadređeni? U tom smislu. Da, ali Centar za socijalnu skrb je autonoman u svojim odlukama. Kad donosi odluku koje su suprotne presudama Upravnog suda, isto je autonoman. Ne mogu komentirati, dakle, rješenje Centra za socijalnu skrb, ne mogu ulaziti u nadležnost. To je, dakle, bila resorna ministrica koja kaže ne može ulaziti u nadležnost Centra za socijalnu skrb na cijeli ovaj slučaj. Još jučer je potaknuo nezavisnog zastupnika Marka Vučetića na vrlo gorljiv istup u Saboru. On je naš današnji gost. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Mediji su u Hrvatskoj pratili slučaj istospolnog para koji već nekoliko godina vodi svoju bitku, pokušava udomiti djecu. Znamo kakva je situacija sa udomiteljstvom. Ispunjavaju sve uvjete, međutim problem je naravno tim zakonskim začkuljicama. I sada kada Upravni sud konačno otvorio veliku mogućnost da ta priča završi sretno, pojavio se Centar za socijalnu skrb koji je to sve stopirao. Prvo, vaše mišljenje je li Centar za socijalnu skrb doista samostalno o tome odlučio ili možete ipak možda tu negdje pronaći neke političke razloge? Znamo zapravo da ova vlada se nekako ne izjašnjava tim problemima kao što je udomljavanje istospolnih zajednicama i slično. Ma, iz ove izjave ministrice i onoga kako je reagirao Centar za socijalnu skrb, mi se suočavamo opet s jednim oblikom tužne, rigidne hrvatske stvarnosti. A to je da se poštuje autonomija volje. Ja sam tu autonomiju volje nazvao koruptivnom voljom, ne u smislu da se radi nekakvo kršenje kaznenih zakona, nego da se radi o pogodovanju nekim interesnim skupinama, a ne općem dobru. Opće dobro Republike Hrvatske je sadržano i sastoji se u institucijama. Jedna od tih institucija je Upravni sud, druga od tih institucija je Ministarstvo socijalne skrbi, a treće je Centar za socijalnu skrb. I mi sad promatramo da ministrica podliježe autonomiji volje ravnateljice Centra za socijalnu skrb umjesto da natjera Centar za socijalnu skrb da djeluje sukladno zakonitosti i općem dobro koje je sadržano u institucijama. Ovaj primjer je primjer korupcije koja vlada u Hrvatskoj i u kojoj su političke strukture, u ovom slučaju i ministrica, oni su postali jedni preplašeni batleri te koruptivne volje. Dobro, što se tiče nekih stavova gospođe Bedeković, znamo da obiteljski zakon nije donje, da se izbjegavaju ove neke sporne stvari koje bi mogle izazvati nekakve dodatne prijepore u samoj javnosti. Međutim, sjećamo se kada je ona bila imenovana, odnosno predložena za ovaj resor, da je prva njena definicija obitelji bila da je to zajednica žene i muškarca. Kasnije se ona ispravila i rekla da nema jednostavne definicije. Međutim, nekako, po vašem nekakvom mišljenju, je bila vaša kolegica u Saboru, zato pitam, postoji li iza ove odluke ipak nekakva politička pozadina da se ove stvari jednostavno ne otvaraju? Svakako da se radi o političkoj pozadini. Kolegica Vesna Bedeković kao saborska zastupnica je bila puno slobodnija nego kao ministrica. I kao saborska zastupnica ne vjerujem da bi brak definirala kao o teološku definiciju obitelji. Jer teološka definicija obitelji glasi da je to zajednica muškarca, žene i djeteta. Ali to je teološka definicija. Mi u Republici Hrvatskoj još nismo priznali proces sekularizacije, a to je da crkva može biti slobodna samo ukoliko je odvojena od države i država može biti slobodna samo ukoliko je odvojena od crkve. Mi sad nemamo taj proces sekularizacije, mi smo državu izručili crkvi, crkvu smo izručili državi i tako da u jednom rigidnom smislu niti imamo crkvu u Republici Hrvatskoj, niti imamo državu u Republici Hrvatskoj. Dakle, to se radi o jednim predpolitičkim stvarnostima koje uopće ne odgovaraju modernitetu. Naša politika je, nažalost,
politika predmodernog stanja, a to znači da nismo uopće potpuno osvijestili što to znači biti građanin, što to znači biti država i što to znači provoditi politike. Zato kažem, ova politička pozadina je jedna bezumna predpolitička pozadina u kojem se uopće ne zna što je država. Jer se smatra da bi država trebala podilaziti kanonskom pravu. A pripadnici religijskih zajednica smatraju da bi njihov fundamentalizam trebao biti obvezujući za sve građane Republike Hrvatske. Mi napokon trebamo shvatiti da ne smijemo robovati ovakvoj nekakvoj izručenosti jednoj fundamentalističkoj kolektivnoj volji, nego da trebamo urediti državu. A urediti državu u ovom slučaju znači priznati prava istospolnoj zajednici Ive Šegote i Mladena Kožića, i ta prava je, da apsurd bude veći, priznala upravo ona institucija koju mi promatramo kao glavnim kočničarem u Republici Hrvatskoj. To je, dakle, paradoks je da je nama u ovom slučaju najzdravije ono što je najbolesnije. Da. Da, činjenica je baš kada se to tako promatra iz te perspektive. Vi ste sami jučer spominjali o toj rigidnoj stvarnosti i rigidnim ljudima koji zapravo provode tu volju koja treba postati taj neki postulat humanosti koji ima jako malo veze s time. Koliko je to raširena pojava? Vidjeli smo jučer da je na vaš istup odmah reagirao i Hrvoje Zekanović, dakle, jedan suverenist, kako se naziva. Dakle, poznati su stavovi manje više ovi politički. Međutim, kada ocjenjujemo samo hrvatsko društvo, koliko po vašem mišljenju hrvatsko društvo danas je rigidno, ili mi zapravo tu raspravljamo o nekim javnim izrečenim izjavama političara gdje se onda tu sukobljavaju jedno i drugo? Ma, hrvatsko društvo je nepostojeće, to je prazno mjesto. Ja mislim da smo mi jedina država koja je nastala kao država, ali bez društva. Zbog različitih povijesnih okolnosti, nema vremena da u ovoj emisiji o tome govorimo, ali ono što nam se predstavlja kao hrvatsko društvo, ono uistinu nema nikakvu snagu. Mi nemamo niti radikalnu ljevicu, niti imamo radikalnu desnicu, dakle, na svu sreću. Ja sam kolegama iz kluba, kad sam vidio da je Hrvoje Zekanović drugi koji nastupa nakon mene, meni je bilo potpuno jasno da on ne može obuzdati svoju volju i da će svoj govor posvetiti meni. Dakle, oni su lako upravljivi, oni su lako vodljivi, oni su predvidivi. Ali zašto su predvidivi? Upravo zato što ne provode politike, nego žele svoju snagu i svoju sirovost i svoju surovost pretvoriti u nešto što je obvezujuće za druge. Kolega Zekanović se uopće nije mogao obuzdati, nije mogao napraviti proces jednostavne autocenzure, autonomije volje, emocionalne konsolidacije, da se bavi onim zbog čega se javio i htio je i zatražio riječ, nego se bavio s onim što sam ja rekao. Zato što smatra da sam se taknuo u sveti poredak prirodnog naravnog zakona, ali onako kako ga on poima. Dakle, to je jedna, nama je normalnost postala jedna prekrivena patologija. Onaj tko se danas u Hrvatskoj predstavlja kao normalan, pričekajmo 2 mjeseca, postavimo mu 3 pitanja i vidjet ćemo koja patologija neformiranog društva vrije iza te normalnosti. A mislite na aktualnog izabranog predsjednika, što? Ma ne, ne mislim na predsjednika Milanović, on za sad nije nastupio, ali je zanimljivo i u ovome da je Zoran Milanović kao predsjednik koji nije nastupio donio jedno olakšanje Republici Hrvatskoj. Zamislite, predsjednik koji je nije nastupio, uspio je stabilizirati odnose u društvu zato što nam odlazi jedna osoba koja je politike provodila na patološki gotovo jedan histeričan način. I u ovom trenutku je iznimno bitno da se kao građanska Hrvatska suprotstavimo, da izrugamo, da ironiju podvrgnemo ovu njezinu najavu da će uspostaviti jednu alternativnu predsjedničku funkciju putem svog ureda. Kolinda Grabar... Gospodin Mesić je imao dugo ured, na kraju je bio istjeran zahvaljujući prijedlozima koji su dolazili iz vaše bivše stranke. Dakle, koristio je taj ured. Gospodin Mesić je danas je aktivan, putuje po ovim daleko istočnim zemljama. Da. Mislim, ovako, to zakonska mogućnost koja ona očito želi iskoristiti. Ta zakonska mogućnost postoji. Dakle, Most nije moja stranka. Most je bio jedan politički eksperiment u kojem sam sudjelovao i ono sve što sam govorio o Mostu prije 1,5 godina kad se nije vidjelo, danas je potvrđeno da je to jedna rigidna desna opcija koja će nestati u onim svojim počecima, to su hrastovski počeci. Stipe Mesić nije bio toliko patološki usmjeren niti poguban za
hrvatske politike, jer je to bio predsjednik koji je potpuno nestao u svoja dva mandata, koje je obnašao kao predsjednik Republike Hrvatske. Kolinda Grabar-Kitarović je izrekla jednu opasnu rečenicu, a to je da ona želi nastaviti brendirati Republiku Hrvatsku. Ona je Republiku Hrvatsku nije brendirala, nego je ona Republiku Hrvatsku potpuno destruirala. Nije provodila niti vanjske politike, jer mi znamo gotovo sve o njezinim prehrambenim navikama, o mijenjanju figure, o ekstenzivnosti u prostoru, znamo što voli kuhati, ali ne znamo koje je ona to vanjske politike provodila. Ona čemu je kreći inicijativa Triju mora, da je to jedan važan projekt za koji se nada da će nastaviti novi predsjednik. Ona je, ta inicijativa Triju mora, evo, to je nešto što ona očekuje da nastavi novi predsjednik, ali je ona više bila usmjerena prema inicijativama kako se svidjeti Bujancu, kako potjerati, zahvaljujući Plenkoviću, svog savjetnika, i ugrozila je nacionalnu sigurnost. I ona i Plenković i sve naše službe, jer nemojmo smetnuti s uma da je njezin savjetnik, koji je razriješen savjetničke dužnosti, rekao da mu se prijetilo da će ga zgaziti i pregaziti automobil na cesti. Ako je on to izrekao, on je zbog toga trebao odgovarati, zato što je jedne službe koje su bitne za nacionalnu sigurnost Republike Hrvatske pretvorio u egzekutorske službe predsjedničine volje. Netko je svakako trebao odgovarati, on je trebao biti podvrgnut sankcijama, ili je predsjednica Republike Hrvatske, ukoliko je zlopotrebila te službe, trebala biti podvrgnuta sankcijama. Sad ste se dotaknuli samo još kratko sigurnosne provjere za dužnosnike, odnosno u ovom slučaju za ministre. Cijeli ovih tjedan dana pričamo, zapravo kad se pojavila priča sa gospodinom Kujundžićem o tim imovinskim karticama i zbog čega se to događa. Što je vaš neki stav i oko tih sigurnosnih provjera, ili bi one nešto uopće promijenile? Ove sigurnosne provjere mislim da ništa ne bi promijenile. Ja sam jučer izrekao da se zalažem za to da neovisni mediji, koji dobro rade svoj posao, jer razotkrivaju ministre, da to i dalje nastave raditi. Kad to pretvorimo i damo ovlasti disfunkcionalnim institucijama, onda ćemo imati ministre. Temeljni problem ministara je što se oni nalaze u mentalnoj, moralnoj i političkoj dijaspori. Dakle, to su ministri koji nisu u stanju obnašati svoju funkciju zato što nemaju kontinuitet svijesti, nemaju kontinuitet politike, nemaju kontinuitet morala. Gospodine Vučetiću, hvala vam lijepo na vašem gostovanju i na pojašnjenjima svojih misli od jučer. Hvala što ste bili gošći. Hvala vam.